Bogdan Žagar se rodio u Lici, školovao se u Ogulinu, u Zagrebu i nastavio školovanje u Pragu. To je bio važan trenutak jer u Pragu se upoznao sa plivanjem. Odlazio je na praške bazene i praška plivališta i u jednom trenutku je počeo trenirati sa jednim engleskim trenerom koji ga je prepoznao i naučio novu tehniku plivanja koju tada u Hrvatskoj niko nije znao, a i u ovom dijelu Europe je bila malo poznata. Kraul tehnika plivanja, danas standardna tehnika plivanja. Nakon školovanja u Češkoj, Bogdan Žagar se vraća u Hrvatsku i u Zagrebu nastavlja sa svojim plivanjem. Vrlo brzo se uključio u tu plivačku sekciju Haška kao plivač, a vrlo brzo i kao trener. Ostalo je zapisano, zabilježeno, dugo se pričalo o jednom od njegovih prvih nastupa kada su ga upoznali zagrebački i hrvatski plivači na jednom natjecanju u Samoboru. Impresionira ih na način da je zadanu dionicu 20-ak dužina bazena Bogdan Žagar isplivao toliko dominantno nad ostalim plivačima da kad je on završio, izašao iz bazena, osušio se, pričao sa gledateljima, kaže čak i popio čaj, a ostali plivači su još uvijek plivali. Bogdan Žagar kad je izašao iz bazena normalno je disao, čak ga je liječnik pregledao i rekao da nije mogu vjerovati da nije uopće rad srca ubrzan, a drugi plivači su jedva isplivavali te dionice. Bogdan Žagar je plenio pozornost i svojim izgledom. Bio je visok, bio je plečat, lijep muškarac, ali ono po čemu je zapamćen, po čemu je primijećen, bile su zapravo njegovo kupaće odijelo. To nije bilo odijelo, nego su to bile prave, klasične mini gačice, trokutaste kupaće gačice, kakve su danas klasične ili donedavno bile najčešće kupaće gačice. On je bio prvi u Hrvatskoj koji je obukao te gačice. To je izazvalo skandal svog vremena kod najvećeg dijela hrvatske javnosti, ali i kod žena koje su njegove slike, koje su izlazile po novinama, izrezivale, čuvale, čak i međusobno si dijelili, razmjenjivale slike. I mi možemo reći na neki način da je Bogdan Žagar tom svojom pojavom i načinom oblačenja, pojavom na kupaćim kupalištima u Zagrebu i u Hrvatskoj, postao svojevrstan prvi seks simbol u Hrvata tamo na ranom početku 20. stoljeća. Plivanje kao tjelovježbena disciplina, način savladavanja vodenih prepreka zapravo je poznato od uvijek. Imamo dokaze da su plivali na području Mezopotamije, u starom vijeku, na području Egipta, ali sportsko plivanje nastaje ili počinje se razvijati u Engleskoj tijekom 19. stoljeća. Tako plivanje je bilo i na programu prvih olimpijskih igara, ali ozbiljan razvoj uopće plivanja u svijetu događa se 1908. 1909. 1910. vezano uz olimpijske igre u Londonu 1908. i osnivanje FINE, Svjetske plivačke federacije. Zapravo usporedo sa time i plivanje dolazi u Hrvatsku. Iako mi već iz razdoblja 17., 18., 19. stoljeća imamo dokaz da se plivalo u Hrvatskoj, plivalo se na hrvatskoj obali, plivalo se u Splitskim Bačvicama, plivalo se u Rijeci. U Zagrebu je postao gradski učitelj plivanja još u sredinom 19. stoljeća. Ali u sportskom smislu plivanje dolazi tek nešto kasnije. Početci sportskog plivanja u Hrvatskoj vežu se uz godinu 1910. i osnivanje prvog plivačkog kluba u Zagrebu. Iste godine taj plivački klub je organizirao i prvo sportsko natjecanje u sportskom smislu u plivanju. Zanimljivost je da je na tom natjecanju na dužini od 400 metara pobijedio danas veliki hrvatski književnik Miroslav Krleža. Već sljedeće godine taj prvi plivački klub postaje plivačka sekcija Hrvatskog akademskog športskog kluba, dakle Haška, i tada počinje ozbiljniji razvoj plivanja. U plivačkom sportu Hrvatske važna je godina 1912. kada je osnovana plivačka sekcija pri Hrvatskom športskom savezu. To se smatra početkom rada Hrvatskog plivačkog saveza koji zapravo ove godine obilježava 100 godina postojanja. Prvi svjetski rat je onemogućio daljnji razvoj plivanja i stvari se nastavljaju razvijati u razdoblju između dva svjetska rata. Tada nastaje veći broj klubova, veći broj plivača, a prve prave ozbiljne rezultate hrvatskog plivanja morali smo čekati sve do razdoblja iza Drugog svjetskog rata, kada na prvom poslijeratnom prvenstvu 1947. hrvatski plivači osvajaju i prve europske medalje.